36 milijuna 339 tisuća 881 konvertibilnu marku, što je u odnosu na izmjene i dopune proračuna za 2023. godinu već je za 8 milijuna 11 tisuća i 671 konvertibilnu marku. Prihodovna strana, kao i do sad, rađena u skladu sa federalnim projekcijama, oni neporezni prihodi rađeni na temelju projekcija prikupljenih prihoda u proteklih 11 mjeseci. Isto tako, tekuće potpore ili grantovi, uvrstili smo grant 8,3 miliona konvertibilnih maraka, ali kao što ste vidjeli u materijalima, u mišljenjima strane Federalnog ministarstva financija, u tom dijelu smo dobili mišljenje s rezervom. U ovom proračunu planiramo zaduženje u iznosu od 2 miliona konvertibilnih maraka kao osigurač u slučaju nekakvih pomjeranja što se tiče prihodovne strane. Što se tiče rashodovne strane, ukupni rashodi 156 miliona 239 tisuća 881 konvertibilnu marku, što znači da je naš proračun uravnotežen. Tako, krenut ćemo redom. Što se tiče bruto plaća, imamo dodatno uvećanje 1.586.808 maraka, a koje se odnose na zapošljavanje između ostalog i novih naših policajaca, 63 nova policajca bi trebala u narednoj godini doći na plaću. Isto tako, naknade troškova uposlenih, dodatno uvećanje 1.285.750 konvertibilnih maraka, opet vezane dobrim dijelom za MUP, zbog većeg broja djelatnika koji odlaze u Europu. Tekući prijenosi za sredstva za unapređenje podizanje novih šuma, dodatnih 100 tisuća konvertibilnih maraka, tekući prijenosi gradovima općina za sufinanciranje prijevoza učenika i u ovom proračunu ukupnom iznosu 1.500.000 konvertibilnih maraka. Tekući prijenosi za programe kulture, dodatnih 100 tisuća maraka, što znači da smo ukupno na ovoj poziciji za narednu godinu osigurali 400 tisuća konvertibilnih maraka. Isto tako, povećanje za tekuće prijenose za sport, dodatno 200 tisuća maraka, što znači da u narednoj godini 1.200.000 konvertibilnih maraka. Tekući prijenosi braniteljima, ukupno 1.400.000 konvertibilnih maraka, što znači dodatno uvećanje za 300 tisuća, a odnosi se na stambeno zbrinjavanje naših branitelja. Isto tako, tekući prijenosi braniteljima, novčana egzistencijalna naknada, dodatno uvećanje za 220 tisuća konvertibilnih maraka, a odnosi se na uvećanje mjesečne naknade koju sad isplaćujemo 6 konvertibilnih maraka, podignut će se na 7 konvertibilnih maraka. Tekući prijenosi za socijalnu zaštitu, ukupan iznos za narednu godinu 1.100.000 konvertibilnih maraka. Tekući prijenosi za potporu obitelji s troje i više djece, dodatno uvećanje za 150.000 konvertibilnih maraka, što znači ukupno za narednu godinu 10,6 miliona konvertibilnih maraka. Tekući prijenosi za odgoj i obrazovanje djece s poteškoćama u razvoju, dodatno uvećanje za 199 tisuća konvertibilnih maraka koje se odnose na 18 asistenata koji su krenuli s radom sa 1.11. ove godine, tako da smo obuhvatili za narednih 10 mjeseci jer je ukupno na temelju potpisanog ugovora na godinu dana za 18 asistenata. Tekući prijenos edukacijsko-rehabilitacijski centar Bučine Ljubuški, dodatno uvećanje za 15.000 konvertibilnih maraka, isto toliko i za Mariju našu nadu, a u ovom proračunu smo nanovo uvrstili edukacijsko-rehabilitacijski centar za djecu i mlade s poteškoćama u razvoju Ivan Pavao II. Grude koje bi trebalo u ovoj godini krenuti sa radom. Tekući prijenosi za naše štićenike, ukupno u ovom proračunu 1.500.000 konvertibilnih maraka. Nadalje, tekući prijenosi za poboljšanje kvalitete zdravstvenih usluga, naši domovi zdravlja, ukupno u ovom proračunu 400.000 konvertibilnih maraka. Nadalje, tekući prijenosi za poticaj u poljoprivrednoj proizvodnji ruralnom razvitku, u ovom proračunu ukupno 2,5 miliona konvertibilnih maraka, što znači dodatno uvećanje za 300 tisuća konvertibilnih maraka. Izvršenje sudske presude, rješenje o izvršenju, ja uvijek kažem, visoko na listi prioriteta, tako da je i u ovoj godini osigurano milion konvertibilnih maraka, ali tu ću reći
da smo samo u ovoj godini, odnosno od 1.1. do danas, ukupno izvršili, odnosno isplatili na ime sudske presude i rješenja o izvršenju ukupan iznos 4.881.565 konvertibilnih maraka. Nadalje, što se tiče kapitalnih izdataka, tekuće vrijednosti drugim razinama vlasti, našim općinama i gradovima, ukupan iznos 2,5 miliona konvertibilnih maraka, kako bi županija subvencionirala projekte od strane naših jedinica lokalne samouprave. Što se tiče nabavke opreme u izdašnijem iznosu, tu smo planirali na sredstvima na poziciji vlade nabavke opreme, 2 vatrogasna jesve vozila. I isto tako osigurali smo na poziciji Ministarstva obrazovanja 400 tisuća maraka za nastavak opremanja naših škola informatičkom opremom. Isto tako u ovom proračunu nabavka učbenika 500 tisuća konvertibilnih maraka. Što se tiče otplate duga, 1.300.000 konvertibilnih maraka, u ovoj godini nam je dospio kredit Vlade Republike Koreje iz 2009. godine. Odradili smo usklađivanje tečajnih razlika sa Federalnim ministarstvom financija, tako da nam se povećao taj kredit za dodatnih 2 miliona konvertibilnih maraka, te ukupno u iznosu 6.611.545 konvertibilnih maraka. Toliko od mene što se tiče obrazloženja proračuna, oko kojima bilo kakvo pitanje sve. Zahvaljujem. Prvo pitanje imam, hoće li amadma dostaviti na amadmane ili ću možda za redu. Dakle, ja bi sada onda dao u biti, hoću li dati prvo obrazloženje, pa onda krenuti sa izlaganjem amadmana, jer možda ministrica bude planirala odgovoriti na moje izlaganje, ili ću sve u cijelosti. Ne, znam, imam prije javljanje na rad, pa onda imam amandman. Dobro. Ok, prvo onda idem sa raspravom, pa onda zatim ću kasnije obrazložiti amandmane koje imam. Dakle, evo nas kod problema. Kao što je bilo i do sada, ja ću prvo dati obrazloženje za određene ustaljene norme ponašanja vlasti na čelu s gospodinom Jelšićem, dakle, koji po meni prednjaču izigravanju poslovnika na način da do sada smo imali sazivanje sjednice po hitnom postupku, pa sam ja govorio sa govornice da je to apsurdno da mi proračun izglasavamo po sjednici po hitnom postupku, pa se sazva kada je elementarno nepogoda. Pa smo onda tako imenovali vladu, ministra, tako da. E onda sada ne sazivamo sjednicu po hitnom postupku, ali točke unutar te sjednice sazivamo po hitnom postupku. To je jednostavno izigravanje, evo ne znam ni ja. Mene kao zastupnika sigurno, mislim naroda, pa i svih onih zastupnika koji žele kvalitetno raditi, a izglasamo jedan, odnosno najvažniji dokument u ovoj godini. Ja sa govornice često puta tvrdim kako velika većina, ja smatram, uopće ne čita materijale i to mogu zaključiti jednostavno iz razgovora koji nisu dio sjednice. Dakle, priča se o krumpirima, o paprici, o profesionalizaciji mandata, najmanje se priča onome što je dio same sjednice. To je za mene jednostavno apsurdno. Međutim, postoji dio zastupnika koji su aktivni, koji se redovno javljaju, koji čitaju materijale. Međutim, tim zastupnicima je danas bilo onemogućeno da se kvalitetno pripreme, jer, pazite, obrazloženje na rashodovnoj strani proračuna nemamo. Valjda, ja sam bio jučer na odboru za ekonomiju, gdje sam mislio da ću saznat određene stvari, međutim, evo vam kronologiju. Dobijemo poziv za sjednicu u četvrtak. Ja već u petak zovem Ministarstvo financija, bio sam na Križančevu selu i potrudio se zaista doći u Ministarstvo financija da dobijem određene informacije. Ali pazite, koliko vidim ovdje materijalno, 50 ljudi radi u Ministarstvu financija, kaže mi gospodine, vama ovdje nema niko sada da obrazložite ništa iz proračuna. Ja se zahvalim i to je bilo sve što sam ja mogao reći. Pitam kada radite? Ne radi se ponedjeljak, normalno ne radi se utorak, radi se u srijedu.
imamo taj odbor i na odboru dođe gospodin iz Ministarstva financija koji mi kaže da on meni ne može obrazložiti koje su stavke ugovorne obveze, koje su namjenska sredstva, koje su kapitalni transferi i tako dalje, gdje onda jednostavno što sam dobio dojam da smo mi dobili situaciju u kojoj će čovjek doći pročitati dvije stranice koje ja sam mogu pročitati. I onda je u takvoj situaciji, to narod mora znati, iznimno teško dati prihvatljiv, kvalitetan i dobar amandman. Zašto? Mi smo dobili materijale na 40 stranica. Proračun Sarajevske županije ima 400 stranica. E sada vi meni recite, ili iz 40 stranica vi možete izvući jednaku informaciju kao iz 400. Pazite, proračunske stavke se ne razlikuju previše. Samo su podrobnije objašnjene. Ali dobro. Što se tiče ovih dokumenata koje smo dobili, ja ne znam je li gore da smo ih dobili ili da nismo dobili. Jer da netko se nije potrudio provjeriti pa što tim ljudima šaljemo. E sad, jučer sam saznao da je to do vlade, do ovoga, do onoga, do skupštine, ne znam nija do koga, mene to iskreno i ne prika. Do koga je ja ono što znam, da iz ovih materijala ja obrazloženje nemam, iznimno, iznimno teško je sada bilo dostaviti amandmane. Smatram da ste me malo važili kao zastupnika i željeli moj rad na ovaj način onemogućiti. To je činjenica. Dakle, a da ne kažemo tajmingu. Da ne kažemo tajmingu, vrijeme blagdana, ja sjedim, pišem amandmane. Ja se iskreno nadam da ih je barem netko pročitao, međutim, po pojavljenju zastupnika nisam siguran. Ako ministrica nema, ja ću krenuti proći, ako se nema, nemate što sam u moj zlaku, nemate. Super ministrice. Kad vama to tako sve u redu, nema sam da tu što reći. Što se tiče proračuna samog iz ovoga što se moglo iščitati stavki, ja moram prvo ću pohvaliti određene stavke. Dakle, mi smo, odnosno ja sam na prošli proračun dao amandmane vezan za branitelje, vezan za određene demografske mjere, vezan za određene gospodarske mjere. I drago mi je da je po obećanju bivšeg ministra sve to usvojeno. Čak su i premašeni određeni iznosi, odnosno tad smo se i ministar ja složili da idemo u istom smjeru i zaista mi je drago da su te stavke usvojene. Ja predlažem 20 amandmana na ovaj proračun, dakle predlažem umanjenje sredstava za 100.000 maraka Agenciji za privatizaciju te navedeni iznos prenamijeniti za izgradnju i rekonstrukciju školskih objekata. Smatramo da se treba ispuniti dan obećanje još iz 2015. godine od prestanku rada navedene agencije i sredstva na raspolaganju prvenstva usmjeriti na izgradnju obnovu školskih objekata. Ima se tu što uraditi, imaju se gdje ta sredstva utrošiti i nije mi jasno zašto je ta stavka nula. Amandman broj 2, dakle ja ovdje neću sada čitati po kontima, nema potrebe, imate to materijalno, to bi bilo pretjerano dugo i do sada. Obrazloženje amandmana broj 2 u skladu s prethodnim obećanjima iz 2015. godine. Opet Agenciju za privatizaciju treba prestati s radom, te ta sredstva u iznosu 50.000 maraka prenamijeniti za nabavku opreme u cilju digitalizacije školstva kojom bi se kvalitetnije opremio dio učionica u cilju pilot projekta koji, ako bude uspješan, u budućnosti se realizira u svim školskim ustanovama. Navedena digitalizacija je i dio strategije razvoja županije Zapadno-Hercegovačke, te smatramo kako je nužno krenuti s istom. Obećanja dana od strane predsjednika vlade početkom mandata jasno su isticali digitalizaciju sustava, te i u pogledu povjerenja građana u institucije iznimno je važno da krenemo u tom smjeru. Amandman broj 3. Kako je navedeno i prethodnim amandmanima, smatram da se sredstva trebaju umanjiti za tekući prijenos Agencije za privatizaciju iznos od 50.000 maraka, te navedena sredstva prenamijeniti u snimanje Ureda za borbu korupcije po uzoru na druge županije. U skladu s preporukama Europske unije, na nedavno održanom sastanku s predstavnicima Europske unije u Bosni i Hercegovini, obvezali smo se pratiti trendove nametnute od strane drugih županija. Trenutni pokazatelji nevladnih organizacija kao i međunarodnih institucija govore kako je Bosna i Hercegovina jedna od zemalja s najvišom stopom korupcije u svijetu. Obrazloženje amandmana broj 4. Predlažemo da se sredstva za javnu ustanovu razvojnu agenciju županije Zapadno Hercegovačke HERAG umanje, odnosno preusmjere u okviru iste ustanove u iznosu 30.000 maraka za kvalitetniju realizaciju projekta poduzetničkog inkubatora, koji je već pokrenut i financiran od strane Europske unije.
Navedena sredstva omogućila bi kvalitetnije informiranje potencijalnih poduzetnika kao i onih osoba koji su na samom početku poduzetničkog pothvata. Postojeći projekt, iako je kvalitetno osmišljen, potrebno je dodatno realizirati, smatramo da bi navedena sredstva išla u tom smjeru. Amandman broj 5. Sredstva namijenjena za tekuće prijenose Agencije za privatizaciju iznosu 30.000 maraka prenamijenite za tekući prijenos za digitalizaciju javne uprave i ciljom omogućavanja softvera koji će biti na raspolaganju budućim obrtnicima u cilju omogućavanja bržeg registriranja obrta. Jasno kako ovakve mjere povlače i drugi olakšicu, vidu olakšica plaćanja taksi za registraciju, ali upravo iz tog razloga za početak predlažemo ovakvo rješenje u samom, dakle, u samom početku da bude kao dio informativnog, a zatim kad se ispune uvjeti kao funkcionalno koje će omogućiti jednostavno i brzo online registraciju obrta. Ivan me gleda, Ivane, znam što govori, ne treba gledati, jer Ivan, ja znam, Ivan već misli, ovo ne može, samo informativno. Obrazloženje amandmana broj 6. Tekuće transfere. Jedna sugestija, savjet, vi previše znate šta drugi misle, ili govori? Ne, znam, s Ivanom sam malo prerazgovaraju i već povlačim. A, Bandiću, to povlači druge mjere, polako. Držite se vidi svoga. Dobro, pa naravno. Ne sumnjamo da će vlada ovo sve detaljno razmotiti. Nek, nema problema. Nije u okviru ovog projekta. Pazite. Nešto samo i nastavite. O tom se i radi. Dokud smo na broj 6. Tekuće transfere za političke stranke umanjiti za 100.000 maraka, te navedena sredstva prenamijeniti za tekuće potpore samohranim roditeljima. Često čujemo kako imamo razvojni, ali na sve socijalni račun. Žalosti i činjenica kako sustav temeljen odluka vladajući kontinuirano se namaraju jednu od najpogođenijih društvenih skupina. Samohrani roditelji nalaze se u iznimno teškom položaju i smatramo kako bi navedena sredstva bilo primjereno rasporediti u vidu jednokratne potpore za njih. Sredstva bi se rasporedila proporcionalno broju djece koja su ostala bez jednog oba roditelja. Obrazloženje amandman broj 7. Transfera za političke stranke umanjiti za 50.000 maraka, te sredstva prenamijeniti za sufinanciranje obrazovanja deficitarnih zanimanja u skladu s potrebama tržišta. Trenutno županija Zapadno-Hercegovačka se suočava s ogromnim odljevom mladog stanovništva. Smatramo nužnim, preventivno djelovanje u svrhu strateškog planiranja obrazovanja mladih u skladu s potrebama tržišta rada. Na taj način motiviralo se mlade osobe da se educiraju u zanimanjima koja garantiraju egzistenciju i na taj način sprečavanje odljeva stanovništva uzrokovanog egzistencijalnim problemima. Amandman broj 8. Tekuće transfere za političke stranke umanjiti u iznosu od 50.000 maraka, te sredstva prenamijeniti za digitalizaciju javne uprave na način stvaranje softverskog rješenja preko kojeg bi bilo omogućeno online podizanje dokumenata rješenja odluka. Također, navedenim rješenjima objedinili bi sve što trenutno predstavljaju narodne novine, objavljivali bi se svi natječaji na jednom mjestu kao i izmjene zakonskih rješenja, odluke i druge pravne akte vezane za funkcioniranje županije Zapadno-Hercegovačke. Amandman broj 9. Tekuće prijenose za poticaj razvoja gospodarstva u županiji Zapadno-Hercegovačkoj prenamijeniti u iznosu 50.000 maraka za subvencije start-up projekata. Start-up projekte često iziskivaju ogromna ulaganja u samom početku, a poznati su po natjecateljskom duhu. Smatramo kako bi navedeni iznos ostao u okviru postojećeg financiranja, prenamjena bi se vršila isključivo određivanje preciznog iznosa za subvencije. Iznos od 50.000 maraka preraspodijelio bi se na tri najbolja starta projekta temeljem kriterija koje prethodno usvoji skupština i time bi se poticala konkurentnost i natjecateljski duh novih poduzetnika. Amandman broj 10. Tekuće prijenose za poticaj gospodarstva u županiji Zapadne Hercegovačke prenamijeniti u iznos od 50.000 maraka za subvencioniranje i zapošljavanje osoba s invaliditetom. Smatramo kako ponuđeni prijedlog proračuna ne potiče osobe s invaliditetom na zapošljavanje. Smatramo da bi ovakav vid pomoći poslodavcima koji zapošljavaju osobe s invaliditetom bio poticajan za obje skupine i navedeni iznos preraspodijelio bi se u okviru postojećih financijskih rješenja s podračuna za financiranje subvencija. Amandman broj 11. Tekuće prijenose za poticaj razvoja gospodarstva u županiji Zapadno Hercegovačkoj prenamijeniti u iznosu 100.000 maraka za financiranje opremanja tehnološkog parka. U okviru postojećih financija s podračuna bi se financiralo opremanje tehnološkog parka koji bi služio u svrhu educiranja, osposobljavanja i pružanja potrebnih informacija za potencijalne obrte. Malo i srednje poduzetništvo. Praksa u zapadnim zemljama pokazala je kako su slični projekt ubrzo opravdali investiciju te služi na korist široj društvenoj zajednici.
12. Tekući prijenos za subvencije javnih poduzeća ustanova se ukidaju te se cjelokupni iznos sredstava prenamjenjuje za financiranje diplomskih i poddiplomskih studija. Danas su troškovi studiranja izrazito uvećani, iako velika većina studenata može putem servisa obavljati razne poslove, osobama s invaliditetom ipak je otežano te smatramo kako bi navedene osobe trebalo dodatno sufinancirati u njihovom obrazovanju. 13. Izdaci za bruto plaće i naknade umanjiti za iznos od 50.000 maraka na način da se umanje primanje zastupnika u Skupštini županije i navedena sredstva prenamijeniti za kapitalne izdatke, rekonstrukcije i investicijsko održavanje kako bi se olakšao pristup osobama s invaliditetom javnim ustanovama. Svjedoci smo kako mnogi prilazi javnim ustanovama koje su nadležnosti županije Zapadno-Hercegovačke nije primjeren niti prilagođen osobama s invaliditetom. 14. Potrebno je odreći se dijela poreza na dobit u korist onih poduzeća koja stvaraju najmanju dobit u županiji Zapadnoj Hercegovini u iznosu od 100.000 maraka. Navedena sredstva, s obzirom da se radi o prihodovnoj strani proračuna, balansirat ćemo na način da se umanji rashod temeljem plaća zastupnika u Skupštini županije Zapadnoj Hercegovini u iznosu od 100.000 maraka. Svjedoci smo stalnih apela poslodavaca kako je potrebno umanjiti poreze kako bi se poboljšala situacija u privatnom sektoru. Obzirom da je porez na dobit županijski prihod, smatramo kako bi se trebalo odreći dijela prihoda u korist poslodavaca s najmanjom dobiti. Navedena sredstva bi se brzo povratila kroz otpis potraživanja navedenim subjektima temeljem ovog istog poreza. Amandman broj 15. Izdaci za bruto plaće naknadu umanjite za iznos od 50.000 maraka na način da se umanje primanje zastupnika u Skupštini županije Zapadno-Hercegovačke. Navedena sredstva prenamijeniti za stambeno zbrinjavanje osoba bez nepokretne imovine. Dakle, umanjiti plaće i doprinose zastupnika u Skupštini u iznosu od 100.000 te ih prenamijeniti za osobe koje kupuju prve ili izgrađuju prvu nekretninu. Zainteresane osobe podnijele zahtjev za sufinanciranje temeljem kriterija koje usvoji skupština, sredstva bi se preraspodijelila ravnomjerno na broj osoba kojima je uvažen zahtjev temeljem unaprijed određenih kriterija. Pohvalio bi ovdje grad Ljubuški koji dobro radi na to. Amandman broj 16. Izdatke za bruto plaće naknad umanjiti za 100.000 maraka, odnosno plaće naknad zastupnika u Skupštini županije umanjiti za navedeni iznos, te ga prenamijeniti za financiranje i liječenje osoba kojima je uskraćena primjerena zdravstvena skrb u javnom zdravstvu. Svjedoci smo kako se često događa da pacijent u županiji Zapadno-Hercegovačkoj dugo čekaju na određene medicinske preglede i zahvate koje mogu biti i hitnije naravi. Tad pacijent većinom odlaze na privatno liječenje i smatram da bi jedna ovakva mjera pomogla u pružanju kvalitetnije zdravstvene skrbi pacijentima koji ne mogu doći na red zbog dugih listi čekanja. Navedeni iznos bi se utrošio prema potrebi koji je nužan i povisio u rebalansu proračuna ako dođe do viših zahtjeva. Amandman broj 17. Izdaci za bruto plaće naknade zaposlene umanjiti za 100.000 maraka i taj iznos prenamijeniti u okviru mjere naknada za pomoć drugoj osobi. Sredstva za bruto plaće naknade umanjila bi se na način da se navedeni iznos odbija od plaće naknada zastupnika u Skupštini županije te prenamjenjuje za navedenu namjenu. Temeljem ove mjere, osobe koje njeguju druge osobe dobile bi jednokratnu potporu. Nakon evidencije o broju osoba smatramo korisnim uraditi analizu broja osoba te im omogućiti i mjesečna primanja. Amandman broj 18. Tekući prijenos za poticaj u poljoprivrednoj proizvodnji i ruralnom razvitku umanjiti za 150.000 maraka, te sredstva koja ostaju unutar financijskog okvira prenamijeniti za brendiranje tradicionalnih proizvoda. Smatramo kako bi navedeno mjero svi poljoprivrednici prosperirali, budući da bi se lakše problem na tržište time i povećali prodaju vlastitih proizvoda i prihoda, ali više sredstava nego što je to predviđeno ovom navedenom mjerom. Navedena praksa se pokazala iznimno uspješno u susjednim zemljama te zbog tog našim proizvođačima je otežano doći upravo na ta tržišta, a ova mjera bi im to omogućila i pomogla. Sredstva za tekuće prijenosa programiranja programe kulture u manjicu 20.000 maraka te navedena sredstva prenamijeniti za izradu jedinstvenog registra kulturno-povijesne i prirodne baštine. Temeljem strategije razvoja županije navedeno je nužno učiniti ponajviše zbog očuvanja svih prirodno-povijesno-kulturnih znamenitosti. Trenutna situacija dovodi do zbunjenosti stanovništva u pripadnosti samom povijesnom kontekstu pojedinih znamenitosti. Navedenim registrom takve situacije bi se izbjegle. Tradicija povijesne baštine mogu igrati presudnu ulogu u očuvanju hrvatskog identiteta te zaslužuju posebnu pažnju. Smatramo da navedeni predlog ne narušava stanje povinnost mjere, te bi svakako iznimno korisno bilo usvojiti ga kao amandman. 20.
Sredstva namijenjena za tekuće prijenose za poticaj prirodnom proizvodnji i ruralnom razvitku namijenjena u iznosu od 50.000 maraka za financiranje sudjelovanja na međunarodnim sajmovima za plasmane autohtonih poljoprivrednih proizvoda. Hercegovina kao područje bogato raznim poljoprivrednim kulturama koje je nužno promovirati u svijetu kako bi se kroz strategijski pristup dugoročno osiguralo prodaju naših proizvoda izvan granica BiH. Trenutni program ne uspijevaju zadovoljiti minimalne potrebe poljoprivrednika, što je jedan od razloga zašto ta grana polako, ali sigurno izumire. Samo plasiranje proizvoda izvan Bosne i Hercegovine naši poljoprivrednici bi mogli ostvariti prosperitet. Evo, dragi kolege, to je mojih 20 amandmana. Žao mi je što je situacija ovakva da ih niste mogli prije dobiti u pisanom obliku. Iskreno se nadam da će vlada usvojiti ove amandmane. Želim samo jasno napomenuti da se ovi amandmani urađeni temeljem pregleda proračuna drugih županija, temeljem pregleda strategije razvoja županije Zapadno-Hercegovačke i smatram ih nužnim ako planiramo, ako imamo strategiju koja je dugoročnija i ako planiramo raditi na izvršenju te strategije, ovi svi amandmani su dio iste. Zahvaljujem. Svjesni da sve veći broj studenata iz naše županije odlazi studirati u gradove koji nude povoljnije uvjete sufinanciranja i naravno ovim bismo sufinancirali studente deficitarnih zanimanja kao i onih egzistencijalno ugroženih obitelji. Pa evo ovaj amandman. Isto tako voljela bih malo evo i prokomentirati ovaj proračun, dosta dobar proračun, s tim da bih evo složila bi se s kolegom Bandićem, ali i napomenula bi da sam ja to već, pošto ja vodim uredno zapisnike i imam ih sve u jednom mjestu, znači evo ja sam više puta isticala to i svake godine nam se nažalost dogodi da taj proračun, a mi znamo da je proračun osnovni temelj na kojem evo funkcionira i naša cjelokupna županija i mnogi djelatnici ovise od ovog našeg proračuna i donosi se nažalost uvijek po hitnom postupku i uvijek u zadnjem trenutku. Ja vjerujem da će ova vlada, evo na čelu s ministricom financija, za idući proračun donijeti malo to ranije, da ide po standardnoj proceduri, da proračun dobijemo mjesec dana ranije, znači da se sve zainteresirane strane mogu uključiti u raspravu, da bude javna rasprava o proračunu, kao što je to evo zakon o proračunima po članku 19 koji nalaže da se dobije ranije, mislim evo. To je nešto što bi bilo nužno i bilo bi puno bolje i temeljitije, ovako se stvara dojam da se nešto radi ad hoc, a zapravo ima stvarno puno predivnih stvari koje su stavljene u proračunu, koje su napravljene, evo ja se sjećam i početka svog prvog mandata, ovdje u Skupštini puno je pomaka napravljeno u odnosu tu, recimo 2019. godinu, kad smo izglasavali taj prvi proračun. S druge strane, evo kolega zastupnik Tomislav Bandić, ako malo pregledate svoje ove točke i ako se vratite unazad, ako ste pratili, znači više od pola ovih vaših amandmana sam uputila u skupštinsku proceduru po inicijativama, tako da evo, a i znate šta ono što ja uvijek kažem, kad bi predlagala ovako amandmane neke na proračun, pošto su svi evo, bili prethodni proračuni, uvijek dobijem obrazloženje s druge strane da to već postoji u nekoj stavci. Zato bih i zamolila za idući put, zato i nisam htjela ići sa detaljnim jer pretpostavljala sam da će i kolega Banić, a i znam da su već sadržani nekim od ovih stavki koje su navedene ovdje, pa pretpostavljam da ćemo dobiti takvo obrazloženje i za vaše amandmane. Hvala puno. Hvala vam. Prije samog proračuna par rečenica, pošto nisam izlazio u ovim prethodnim točkama kod zapisnika pitanja i prijedloga zastupnika inicijativa, jer pita danas imamo jednu mirnu sjednicu skupštine koja ide tako tečno, koja je tako dobro pripremljena, to je znači ovo rukovodstvo skupštine, znači možda je bilo neki kritika, ali radi izvanredan posao i evo vidite, mi ćemo znači na koncu ove kalendarske godine donijeti i proračun, jer znači nema veze što piše da je to po hitnoj proceduri, bitno je da ga donesemo jer zahtjevi proračunskih korisnika su tu, mi ih trebamo ispunjavati i zato je dobro da promptno ste djelovali, vi ministrice, predsjedniče vlade, predsjednice skupštine, tako da
nema potrebe da razvlači ova rasprava, mnoge stvari su ovdje već poznate, ali dobro ste vi komentirali sad, kolega Bandić ima prvi mandat, nadam se njegovom drugom mandatu u skupštini, ali evo, to sam htio znači, reći, kolegice Lovrić, ja vodim vaše te inicijative za zastupnik, od prilike će kolega dobiti da je ovo, recimo, kad su pitali Ministarstva gospodarstva za ovaj tehnološki park, za ovo, za ono, to još ima, znači će to će pravilnicima, napucima, da to ima proračun, to je ministar planirao, da ne mora biti sastavni dio proračuna. No, međutim, kad je u pitanju proračun, evo, reća činjenicu, ja sam dugo godina u donošenju mojega proračuna, ali sam siguran ovdje da mnogi od nas ne znaju, pa evo ja, odeljene stvari, treba ih obrazložiti, prije svega u rashodovnoj strani, a poneke stvari u prihodovnoj strani. Evo inicijativa, kako kolegice Lovrić, pa tako i kolege Kožula, jer je onda i kolegica Lovrić izrazila na neki način optimizam, da će biti usvojena inicijativa Kožula, kolege zastupnika Kožula, da će se porez na promet nekretnina, prvih nekretnina koje je, da će se ukinuti, da ta stavka je u proračunu, vidim, 650 tisuća maraka, ali evo mene bi ministrice zanimalo, porez na promet ostalih nekretnina, što je 850 tisuća maraka, to vam na prvoj stranici, evo, jednostavno da to malo razložimo. Onda bi na ovoj prihodovnoj strani, znači bi me zanimalo što znači, a evo, zato sam rekao, ne znamo ni mi svi to, zato trebamo možda napraviti pravu raspravu, ostale županijske naknade koje su rebalansom proračuna bilo 990 tisuća, a sad su smanjene na 200 tisuća. Šta se desilo? U toliko je razlici od 790 tisuća i šta je to, šta su to ostale županijske naknade? Znači to sam siguran da ne znam ja, a vjerovatno ne znate, evo, ne znaju ni kolegice ni kolege. Većina ih sigurno ne zna, možda neki znaju, ali ja ne znam, pravo vam kažem. Ovdje u prihodovnoj strani, znači prihodi ministrice od pružanja javnih usluga, znači koji su 1.520.000, rebalans je bilo 1.420.000, a imamo povećanje vlastitih, znači povećanje prihoda pružanja usluga, znači vlastiti prihodi proračunskih korisnika. Znači vlastiti proračunskih korisnika, oni su bili 640.000 u rebalansu, sad su 740.000. Pojasnite nam šta su to vlastiti prihodi, koji ih ostvaruje i na čemu temeljite to povećanje od 100.000 maraka. Dalje. Miliona maraka ste promijenili, znači primljenog granta iz federacije, mada u obrazloženju Ministarstva financija federacije malo imamo otprilike, tako je to u potpisu ministra Tomija Kraljevića, ističemo da u nacrtu proračuna županije za 2024. godinu na ekonomskom kodu taj ITA je primljeni grant od federacije planirane sredstva od 8,5 miliona, obzir da proračun federacije BiH nije donešen, jel tako dalje, nije usvojen, da će sredstva na ekonomskom govoru 6.100, tekući da sve druge novine vlasti i fondovima, kantoni i općine koristi na osnovu odluke o utvrđivanju kriterija raspodjele sredstava kantonima i općinama koje donosi vlada federacije. Izražavamo rezervu za u vezi sa gore navedenim iznosima. To je u obrazloženju. Da izražavaju rezervu za ovih 8,5 miliona maraka koje smo mi ustavili kao prihod. Evo, sad ću nešto malo na rashodovnoj strani. Na rashodovnoj strani imamo, vidim da je umanjeno tekući prinosi za sveučilište Mostar, studijenski centar, Mostar i Zavod za obrazovanje, da je to smanjeno za nekih 130 tisuća maraka.
predsjedniče vlade i predsjedniče i ministre gospodarstva, imamo tekući prijenos Agenciji za privatizaciju. Moje jedno sljedeće zastupničkih pitanja ili čak možda rasprava ili tematska rasprava neke sjednice skupštine ili na vladi, do kada 250 tisuća maraka, kad će se umanjiti ti poslovi, odnosno koje obima su poslovi Agencije za privatizaciju i ima li naznaka da će se ta privatizacija završiti? Vidim, svake godine to 250, to dugo traje, baš dugo traje. Ovdje je ministrica objasnila, znači kad su u pitanju ove značajna povećanja na poziciji ministarstva branitelja. Ja bih možda sretniji bio da je ministar branitelja predvidio bar za jednu godinu da spusti ovu granicu, sad je 53, da spusti na 52, onda mislim da bi skoro pa svi bili obuhvaćeni sa u ovoj kategoriji egzistencijalne naknade, nego da je povišeno sa 6 na 7 maraka. Dobro je da je povišeno sa 6 na 7, ali kažem, imamo dosta ljudi koji su 71. od 2. godište koji bi upali sad, eventualno da se ta granica, dobna granica spustila na još jednu godinu unazad, jer sad nam već ta jedna generacija tih ljudi odlazi na taj federalni proračun. Ovdje imamo tekuće prinose za pomoć nezaposlenim osobama sa tjelesnim psihičkim oštećenjima za vrijeme čekanja na posao. Bilo je ovdje, spominjani su amandmani kolega Bandić i kolegica Lovrić. E, sad bi mene zanimalo, to je 120 tisuća maraka, možda ministar financija, koliko, no, ministar zdravstva i rada socijalne skrbi, koliko njih čeka ovaki ovi na taj posao, imaju li se šanse zaposliti? I ko su, odakle su ti ljudi, tako nekako. To je i ovdje, ja to zračno vidim da je se značajno povećala, znači, pozicija, znači 5 miliona maraka imamo na poziciji nabavka opreme. Nabavka opreme, vidio sam da je na vladi najveća 2,5 miliona maraka, čini mi se. Ne znam da se značajno, mislio sam da je nešto ovdje na MUP-u, ali tamo je nešto veće, odnosno na rebalans, čini mi se da 500 tisuća maraka. Nisam upratio i prošlo gdje baš ovih 5000, šta se sve može, šta će se sve opremati, gdje je nabavka. To je to. Predsjedniče vlade, na vašoj stavci ugovorene usluge 270 tisuća maraka, imamo 482, znači povećanje za 212 tisuća maraka, pa bi molio nekako obrazloženje na tu temu. Ima tu dosta stavki koje bi trebalo obrazložiti što su ovakve ili onakve. Evo ovako, ministrice, ako mi može to kao jasno, na rashodovnoj strani, evo imamo kod tamo škola, bruto plaće u osnovnoj školi u Vitinu iznose 2 miliona 92 tisuća maraka, 93 poslanika. Onda bruto plaće u osnovnoj školi u Grudama iznose 2 miliona i 309 tisuća maraka, što je za 210 tisuća više, a 92 uposlenika. Vama imamo 93 uposlenika, a vama imamo 92 uposlenika. Jel? Ja se neću zadržavati, ali ovo vam na razmišljanje, jel, onda imamo, recimo, osnovna škola Ljubuški Ivana, ovo je Brsman Žuranić, ima 83 uposlenika, 1.990.000 tisuća je plaća. Evo, ja bih volio da mi samo nekako pojasni i zato kažem, objašnjenje opcijeg dijela i posebnog. Ja bih sad volio direktora škole, osnovne i Vitine, kako je došao do ove brojke i posunuto. Ja razumijem ovih 0,5 po godini radnog staža, maksimalno 20%, da imate takve, ali ovolika razlika, imamo jednog uposlenika manje, a da je
primanja da su veća 210 tisuća maraka na bruto plaća. Mislim, ne znam što. To su mi neke nelogičnosti koje ja nisam mogao dokučiti. Pa ako možete vi, ministrice, to bi mi bilo drago. Evo još jedan primjer, isto tako za osnovne škole. Osnovna škola Vranić u Posušju ima 38 uposlenika, bar ovdje po proračunu, kako piše. Bruto plaće su 725 tisuća maraka, osnovna škola Vir 31 uposlenik, 620 tisuća bruto plaće i osnovna škola Rakitno, to je gore, od našeg Pavkovića, oni imaju 35 uposlenika, a 830 tisuća maraka imaju bruto plaće, što je za 105 tisuća više nego ovaj Vranić koji ima 38 uposlenika. Ovi imaju 3 manje. Evo, mislim, to su mi onako drastični neki slučaj koje ja ne mogu vjerovati da ćete vi to, ministrice. A evo da ne malo kakvi su poremeća u glazbenim školama. Kaže, glazbena škola Ljuški, bruto plaće 48 tisuća, 9 uposlenika. 9 uposlenika, 348 tisuća, tako piše broj. Glazbena škola Grud, 283 tisuća, bruto plaće 14 uposlenika. Posušje 323 tisuća, 14 uposlenika. I Široki Brijeg, 435 tisuća, 18 uposlenika. S tim, ja sam to prošli put kad je značajno povećao broj ovih uposlenika u ove tri škole, gdje je Široki Brijeg imao 11, sad ima 18, gdje je Grude i Posušje su imali po 7, sad imaju 14, s tim da ugovorene usluge, odnosno ugovorene usluge su u Širokom Brijegu 153 tisuće maraka, u Ljubuškom 133, u Grudama i Posušju 50, odnosno u Grudama 50, Posušje 48.980. To su neke stvari koje su mene zanimali, strašno mogu se pojasniti. Temelj ovog dokumenta se donose svi ostali zakoni, sve ostale, realiziraju se svi ostale inicijative i ova rashodovna strana. Zato ovo što je kolega Bandić rekao na početku, da nedostaje obrazloženje, evo, ja sam na rebalansu govorio da u posebnom dijelu proračuna se usvaja da možemo postaviti pitanje što je ovo ukupno. Možda, ministrice, ne očekujem od vas i nekakve odgovore u konačnici što je to tako, ali sigurno će ovo ostaviti ono, možda i za neku buduću raspravu ili za neku sjednicu skupštine da malo pojasnim ove stvari. Tako da je u svakom slučaju bi bilo dobro da u buduće proračuna dobijemo sa obrazloženjima ili u nacrtu da se pozovu svi oni sa svojim zahtjevima koje oni podnose prema vama negdje do kraja 8. mjeseca, pa i vi govorite do kraja 9. mjeseca, pa i tako dalje, tako dalje. Evo, to je bilo to. Ovdje na ovaj proračun ja imam dva ova amandmana. Ovdje je kolega Bandić u svojim amandmanima, jer mi zastupnici ostaćemo bez ikakvih primanja po njegovim amandmanima. Znači, ja imam sasvim suprotan stav od ovoga svega. Paušal zastupnika u županiji Zapadno-Hercegovačkoj iznosi 531 marka za 10,35. To je najmanji paušal u federaciji. U Bosansko-Podrinjskom kantonu, Gorar, s kojim se mi recimo ismijavamo, tamo je paušal 1100 maraka. U Sarajevskom 1300. U Hercegovačkom 800 maraka plus 100 maraka po zastupniku. U Mostarskom ili Hercegovačkom 900 maraka. U Unsko-Sanskom je 1800 maraka. U nas 531 marku
I mi kolege zastupnici, ne znam ja zbog koga, zbog javnosti ovoga, mi ne možemo, što je nekada davno u državnom parlamentu govorio, zastupnik Pinko Zorić, pa moramo godišnje kupiti tri odjela, ja nemam nego dva, moram kupiti još sve šedno. I ne možeš u 530 jednu planarku kupiti, jer ovaj odjeli, jer ja i pritjeli, tako, i ovaj, i tako da, taj populistički, daj za ovo, znači, predlažem. Ja sam predložio ovdje da se ova stavka govore o obaveze usluge na poziciji vlade, znači ovaj, na poziciji ovoga, predsjednika skupštine, da se to, da se te uveća. Znači moj jedan amandman je ovako glasi, znači na temelju članka 137 poslovnika skupštine županije nadzor 10.03 podnosim amandmana. U razredu 10 glava potrošnog jedinica 01001 ekonomski kod 6139 govore usluge prijedlogom proračuna za 2024 na toj poziciji predviđeno je 388.000 maraka predsjednika skupštine. Morate se malo boriti za nas, ne da ja ovdje jer moram ginuti. Predlažem povećanje spomenute stavke za 120.000 maraka. To bi bilo u brutu da se poveća neto iznos po svakom zastupniku 300 maraka, koja bi iznosila znači tada 508.000 maraka. Potrebno je umanjiti stavke, ja sam naveo stavke, u razdjelu 12 kod vas predsjednice vlade, glava potrošačka jedinica 01001, ekonomski kod 614.100, tekući prinosi za mjesne zajednice za 60.000 maraka. Pa bi ta stavka iznosila sa postojećih 440.000. Ja znam da rebalansom proračuna uvijek na kraju mjesne zajednice zarade i značajno se poveća ta pozicija mjesnih zajednica, što mi ne bi smetalo da to bude ovo, ali znači, pošto je sad, znači, bila je nešto manje, sa 340.000 maraka, mislim da je to ok stavka. Te umanjiti ekonomski kod 614.300 tekućih prinosi za vjerske zajednice, isto tako za 60.000 maraka, pa bi ta stavka iznosila 340.000 maraka. Znači, sa ekonomskog koda 639. govore na uslugu isplaćuju se zastupnicima paušali koji sada iznose 531.30 marka, to sam već rekao. Ovaj iznos paušala nije se mijenjao duži niz godina, oko 15 godina. A proračun je tri puta povećan u odnosu na 2006. godinu. 2006. godine proračun je bio manji od 50 miliona maraka. Sad imamo porez na dobit uzeća 47 maraka. I najmanje je paušal u Federaciji Bosne i Hercegovine. Mi se busamo, mi najbolja županija, mi odmari drugi iza Sarajeva, a zadnji smo po ovim isplatama. Mislim, nije u redu. Povećanje ove proračunske stavke za 120.000 maraka paušal bi se povećao neto za 300 km za svakog zastupnika. Evo, to je. I amandman 2 u razredu 10 glava potrošačke jedinice i 01001, ekonomski skup 614.000, tekući prinosi za političke stranke proračuna županije Zapadnog Hercegovine za 2024. godinu predviđeno je 207.000 maraka. Predlažem povećanje ove stavke za 100.000 maraka koja bi iznosila 307.000. Znači, u tom slučaju predlažem smanjenje stavke iz razdjela 10 glava potrošačka jedinica 01001, ekonomski kod 614.100, tekući kod prijenos za ostale zajedničke institucije za 60.000 maraka, pa ta stavka iznosila 753.700, sad iznosi 813.700, predsjedniče vlade. Mi, i prošli put sam pitao kod tih zajedničkih institucija, evo ovdje, pa vi ste meni za ovo, za ono, šta mi tu financiramo u zajedničkih institucijama, koji je naš upliv u tim zajedničkih institucijama, sjećam se, davno je kolega Bukvir postavio pitanje, je li mi dole financiramo Hrvatsku radio televiziju Herceg Bosne, što je u redu, ali evo, može li ona prenositi ove sjednice, može li kratki nekakav presjek šta se dešava na skupštini,
Evo, ne znam baš da prese slade, vidim da ponekad neko gostuje, odnosno dođu oni ovdje uzme intervju, šta će biti, ali nije bitno. Dobro, ako smo mi suvlasnici, a jesmo po tom zakonu, ali morali bi nešto i odlučivati, ja ne znam ko je u skupštini, nekada je bio ministar Toni Kraljević u skupštini, ne znam ko je u upravnom odboru i tako dalje. Zato kažem, i ne znam šta se još sa toga financira, ali da vidimo u konačnici nekad izvješća na koji način jesu potrošena ta para. Mi to nemamo, ne samo zato, nego da masu drugih stvari. I, znači, tu sam stigao, i predlažem u razdjelu 21, glava potrošačka jedinica, vidio sam ministrica naglasila na poveći ekonomski kod 614.10, tekući prinosi za programe kulture umanjiti za 40.000 maraka, ali stavka je iznosila 360.000. Znači, u obrazloženju novčana sredstva koja se iz proračuna transferiraju parlamentarnim političkim strankama i neovisnim samostalnim zastupnicima, više od 15 godina iznose 207.000 maraka. Obzirom da se proračun od tada povećao za 3 puta, svakako je potrebno povećavanje sredstava na toj poziciji. Mi je svi vješto izbjegavamo, ja ne smatram apsolutno da je to i primjereno da se poveća u odnosu na ovaj proračun. I jedna i druga stavka, i pokušao zastupnicima, i znači pozicija političkim strankama, 207.000, kažem, već je, evo, u formi imam potpisano ovdje tri papira potpisane, nisu animanti. Evo, to bi bilo toliko. U svakom slučaju, ja apeliram na članove vlade, vas predsjedniče, da prihvatite ove amandmane, jer sam dao dovoljno valjana obrazloženja, znači za ove amandmane, kad su pitanje ove brojke, vratite se, što kaže, kroz ove sve proračune, naredni 15 godina vi ćete da se ove brojke iste. A sve druge su jako, jako promjenjive i otišle su da nagore. Sve druge. Od broja uposlenika, od visine plaće, od transfera mjesnih zajednica na vjerskih zajednica, za programe kulture, za šport i za sve ostalo, dok ovdje ovo stoji na stalnom mjestu. Ja znam možda da nekad nije ovo popularno nazvu, šta oni hoće za političke stranke, šta hoće sebi poušao i ostalo. Molim vas, ako hoće, vidite koliko je kolega Bandić pokupio i prikupio tih informacija, te bio u Osoru, te bio na ovim nekim smetlištima i tako dalje. Zato treba i park, zato treba i gorivo i to, a sa paušala ne može. Evo, osvrnut ću se malo u raspravi vezano za prijedlog proračuna za iduću godinu. Tek toliko ću uopće, neću ići u detalje, iako ja sam prvi mandat u skupštini, nemam mandata za amandmane za razliku evo, od nekih kolega, iako većinu u suštini evo, i podržavam. Osvrnut ću se na način, evo ja sam predsjednik odbora jednog od odbora koji je razmatrao ovu točku dnevnog reda i dobili smo odluku da ona se uvršti u skupštinsku proceduru po hitnom postupku. Sad tu odluku ne mogu, što se kaže, evo, i samog sebe pobijati, iako bi volio, evo, kolege su ovdje naglasile, da način evo, donošenja proračuna najbitnijeg dokumenta koji skupština donosi, se da više vremena evo, za jednu raspravu, se da više vremena evo, zastupnicima da ovu materiju razmotre i obrade i donesu konstruktivne nekakve svoje amandmane i prijedloge. Drugo, ja bih pohvalio povećanje proračuna, pogotovo, a nadam se da je utemeljeno na općem boljem ekonomskom stanju, boljoj ekonomskoj situaciji u našoj županiji. Izrazio bi zadovoljstvo i što su određene stavke, odnosno određene skupine, evo pođući od poljoprivrednika, branitelja, korisnika socijalnih davanja,
gdje su te stavke znatno, znatno uvećane. Volio bi, evo, osobno, i mislim da bi svi trebali težiti tome da izdvajanje iz proračuna budu u budućnosti, evo, manja za administraciju, a da veći dio proračuna ide u smislu razvojnog dijela. S tim da povećanjem, znači, sredstava, utroška sredstava u razvojni dio, samim tim logikom stvari potreba za možebitnim socijalnim davanjima bi bila sve manja i manja. Evo, to bi apelirao normalno na, evo, i predsjednika Vlade, na početku je se mandata, da se nekako ide u tom pravcu. Evo, i uopćeno, sveopće vezano, evo, i za donošenje proračuna i ovu rashodnu stranu, što se kaže, uvijek može bolje i nadam se da će tako i biti, a ja osobno izražavam zadovoljstvo, to se jednom prilikom i na prethodnim sjednicama istaknuo, da bitno, evo, da se ne troši ono čega nemamo, znači da trošimo ono što imamo. Zahvaljujem. Kratko, evo, ovaj nezavisni sindikat uposlenih u srednjim školama uputio je dopis pitanja, pa samo me zanima kakav je stav po ovom pitanju ministrice vas, odnosno vas, predsjedniče Vlade, jesu li planirana sredstva, ili će tek biti planirana rebalansom, a što se tiče kolege Zvonke Jurišića, vi ste spomenuli ovo dopis od ministra financija federacije, pa ovdje piše da je s rezervom iz razloga proračun za nije usvojen, jel međuvremenu usvojen proračun. Evo, zato je s rezervom. Hvala. Ja se ispričavam, evo, ministrici Blagici Leko, što upalja možda na njeno pitanje, ali nekako mi je nepristojno da sjedim tu, radim u glazbenoj školi 10 godina, da se ne osvrnem, evo, na ovo što je kolega Jurišić spomenuo, vezano za glazbene škole, a pretpostavljam i sve druge škole, iako ne mogu govoriti u ime nijedne škole, osim u ime škole glazbene Ljuški u kojoj radim. Znači, samo, evo, čisto da malo pojasnim. Dakle, mi imamo 9 uposlenih, gospodine Jurišiću, stalnih. Stvar je u tome što, recimo, u školama treba gledati broj učenika, odnosno broj odjela, a ne toliko broj uposlenih kad se radi o proračunu i izdvajanjima. Zašto? Zato što se nastava mora pokriti. Znači, nastava ne trpi odgodu i ona se mora pokriti. Mi sad trenutno, recimo, imamo 9 stalnih uposlenih, 10 možda, evo, možda je razlika u jednom, ali kad krene sad nastava, mi smo poslali zahtjev za suglasnost za raspisivanje natječaja. Mi ćemo vjerovatno imati još 5 djelatnika na određeno, 5-6 djelatnika na određeno i 6-7 djelatnika vanjskih suradnika. I to se stalno mijenja, znači ne samo na polugodištu, nego u prošle godine smo u 4. mjesecu imali djelatnicu na neodređeno koja je dala otkaz. U 4. mjesecu dala žena otkaz, bila za stalno. Prošle godine smo imali isto jednog djelatnika koji je bio na određeno, ove godine je vanjski suradnik, jer ne možemo pokriti nastavu. Znači, radi se o tim velikim promjenama koje se dešavaju od polugodišta do polugodišta, od natječaja do natječaja. Vjerujem da je toga puno više u glazbenim školama u odnosu na ove opće škole, zato što je jako deficitaran kadar. Ali vjerujem da i u općim školama ima isto toga, i odlaska na porodiljne, zamjene, bolovanja i sl. Ali evo, mi smo te srednje glazbene škole pokrenuli i već imamo rezultate. Ja, kad sam počela rad, u glazbenoj školi Ljuške je bio jedan stalni poslanik, 1,5. Sad ih opet imamo 9. Dakle, to se mijenja i to će sigurno pokretanje ovih srednjih glazbenih škola u jednom doglednom roku od 5 do maksimalno 10 godina pokriti sve. Evo, ja se nadam da sam vam uspjela malo pojasniti problematiku ovu vezano za glazbene škole. Dajte, kolegice, ovo što kažete vi, možda ministrica. Znači, ovdje, ovo je zakon ovdje. Ovo što mi sad usvajamo, to je zakon. To nije da se mijenja ili ne mijenja se, ovo je zakon. Vi ste za te koji imate ili nemate, vi ste zadnji predvidjeli 150, odnosno 133 tisuća maraka, vam govorim. Ne zadnji, nego za nas. E, a ovo ovdje što piše da su bruto plaće, i dole da je 9 uposlenika,
one su 348 tisuća maraka, one su izračunate. One su izračunate, znači neto, bruto i svi oni doprinosi koji se plaćaju na plaću. I pomnoži se sa 12 mjeseci, i pomnoži se regres, i pomnoži se tople obroci. To su već u naknadi. Znači, vaše bruto plaće u odnosu, znači 9 uposlenika u odnosu na poslušnih 14. Isto, isti i te, gore, ima 14, oni iznose 200 tisuća maraka više. Znači, u poslušnju imate 323, 14 uposlenika. Znači, na bruto plaće. U vas je 348, biti nije, 25 tisuća maraka više. Znači, ovdje moramo pojasniti, vjerovatno se s vama možda neko od ovih drugih kolega ne bi složio. Znači, mi ovdje na poziciji u skupštini, znači imamo bruto plaće, tamo je neko izračunalo računovodstvo ima zastupnika, profesionalni toliko. Ja kao profesionalni zastupnik imam viša primanja od mjesta, kolege Damira, zato što imam računa da se radi i staž, i to se sve ukalkulira tu. A nema tu, ono se može ostaviti eventualno prostor da će nam se desiti, da ste vi kaže predali možda još prije jednoga, da ćete ostaviti 20 tisuća maraka. Ali prevelike su razlike u ovim nekim stvarima. Znači, ja nisam nikoga napao ovo. Ja sam rekao, mene je nelogično, ne objašnjava mi da škola sa 93 učenika, odnosno sa 92 ima 210 tisuća maraka viša, znači bruto plaće, nakon nego ona koja ima 93. To mi ne može objasniti. Neko mi to mora objasniti ovdje od ravnatelja, a ja znam, jel, da i škole šalju krive informacije. To ja znam. Zastupnika Jurišića, što se tiče prihodovne strane, postavili ste pitanje porez na promet nekretnina, odnosno konto 614-131-132. Dakle, tu se razlikuje na ta dva konta, što se na prvi konto 614-131-131 kupe oni prihodi koji se odnose na pravne osobe, a ispod porez na promet nekretnina, to je prilikom uplate za fizičke osobe. Drugo pitanje, ostale županijske naknade, mislim da sam ovo čak šnjavala bilo u izmjenama i dopunama proračuna za ovih 990 tisuća konvertibilnih maraka koje se odnose na uprihodovanje podračuna sudova. Jer smo početkom ove godine zatvorili podračune sudova, uprihodovali smo ih na taj konto, a isto tako smo ostavili za ovu narednu godinu sredstva od 200 tisuća konvertibilnih maraka. Nadalje, sveučilište u Mostaru, tu ste isto postavili pitanje zašto se umanjio iznos od 130 tisuća konvertibilnih maraka. Tu se dakle radi o iznosu, u protekloj godini je Zavod za odgoj i obrazovanje imao 200 tisuća maraka za provođenje kurikulu reforme, tako da smo to u ovom proračunu ukinuli. Dakle, zavodu ide godišnji grant od 300 tisuća, dalje imamo studentski centar u Mostaru, zato što ove godine imamo povećan broj korisnika naših studenata, njima je 350 tisuća konvertibilnih maraka, a 520 tisuća konvertibilnih maraka se odnosi na sveučilište u Mostaru. Isto tako, evo, dotaknut ću se i toga razlike u broju djelatnika po pojedinim školama. Kao što znate, naše porodiljne naknade primaju svoju cijelu plaću, cijelu urnu. Dakle, svaka škola koja ima porodiljnu naknadu, koja ode na svoj porodiljni dopust, uglavnom se zaposli druga osoba, tako da mi praktički za to jedno mjesto isplaćujemo dvije plaće. Dobar dio sredstava ide i na to, što je nama pravo. Hvala lijepo. Molim predsjednika vlade da nam kaže šta se odlučili. Predsjedniče, izvolite. Evo, pozdravljam sve skupa. Pošto nisam imao prilike ranije, predsjedniče, zamjenice predsjednika skupštine, poštovani zastupnici, čak mediji i svi ostali tehničko osoblje, sve vas skupa pozdravljam i evo želim vam i ja čestiti i blagoslovim Božić i svi božićni blagdane, evo i ja sretnu i uspješnu novu 2024. godinu. Što se tiče amandmana, znači vlada je raspravljala o svim amandmanima podrobno i pokušat ćemo očitovati se o zahtjevima.
Amandman broj 1, imamo ukupno 23 amandmana, znači od poštovanih zastupnika, evo, ja višao amandman po amandman. Amandman broj 1, na predlog proračuna Županije Zapadne Hercegovine za 24. godinu, da se tekući prijem za agencije za privatizaciju umanji za 100.000 maraka i poveća i tekući prijem za izgradnju i rekonstrukciju školskih objekata. Znači, ovaj amandman se ne prihvaća iz razloga što lokalne zajednice brinu o ulaganjima u školske objekte i mi kroz kapitalna ulaganja u proračunima potičemo na neki način i podržavamo te rekonstrukcije, odnosno i izgradnje, također i kroz razne projekte koji se financiraju iz nekih drugih izvora. Drugo, vezano za ovaj agenciju za privatizaciju, ona je po zakonu obavezna i trenutno zbog broja zaposlenih ljudi tamo ne možemo smanjiti ovaj iznos. Amandman broj 2, također agencije za privatizaciju, smanjenje u visinu od 50.000 maraka, povećanje tekući prenos zabavka obrve digitalizacije školstva. Amandman se ne prihvaća jer je digitalizacija školstva već obuhvaćena kroz proračun, znači već se radi kroz projekte, tako da i predviđeno za ovu godinu, znači potrebni iznos. Amandman broj 3, znači agencija isto za privatizaciju, umanjenje u visini 50.000 maraka, povećanje tekući prinos za odbor za borbu protiv korupcije u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Amandman se ne prihvaća, u proračunu su već predviđene ugovorene usluge vlade, formirano povjerenstvo za borbu protiv korupcije i taj, znači na tom dijelu je predviđeni ovaj institucija da se financira. Amandman broj 4, javna ustanova Herak, znači da se umanji 30.000, poveća Herak za 30.000, ne prihvaća se, Herak sudjeluje u projektima prekogranične suradnje, jedan od projekata je poduzetnički inkubator koji već radi i funkcionira, tako da znači ta agencija već radi na tome, tako da nema potrebe da posebno ističemo kroz amandman da se naglašava za poduzetnički inkubator. Amandman broj 5, znači tekući prijevoz agencije za privatizaciju umanjuje se 30.000, a povećava se tekući prijevoz za digitalizaciju javne uprave, znači već predviđeno proračunom, rekli smo 200.000 maraka za digitalizaciju kompletno, znači to je samo prva godina, digitalizacija će raditi nekoliko godina, to je mislim, proces koji traje i koji će trajati nekoliko godina, tako da za ovu prvu godinu su predviđena sredstva 200.000. Nadamo se da će, znači, u stvari bit će obuhvaćeni svi procesi unutar javne uprave vezano na razinu županije. Amandman broj 6, tekući prijenos za političke stranke umanjio za 100.000, poveća se tekuće potpore za samohrane roditelje u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Amandman se ne prihvaća iz razloga što je ovaj potpora regulirana federalnim zakonima, a pomoć Županiji Zapadno-Hercegovačkoj se definira kroz jednokratne pomoći za potrebe po zahtjevima pojedinaca, a putem centara za socijalni rad i lokalnih samouprava. Znači, amandman broj 7. Tekući prijenosi za političke stranke umanjuje za 50.000, povećava se sufinancira obrazovanje deficitarnih zanimanja u skladu sa potrebama tržišta rada. Znači, amandman se ne prihvaća, već postojeći deficitarna zanimanja se, znači, sufinancira obrazovanje deficitarnih zanimanja se provodi kroz lokalne, proračune lokalnih samouprava. Amandman broj 8, znači, umanjuje se tekući transfer za političke stranke da u odnosu 50.000, poveća se tekući prijenos za digitalizaciju javne uprave, ponovo ista obrazloženje, već je predviđeno kroz proračun. Amandman broj 9, znači tekući prijenos za poticaj razvoj gospodarstva u visini od 50.000, smanjuje za 50.000 maraka i povećava se tekući prijenos za subvencije start-up projekata, start-upa
u okviru poticaja razvoja gospodarstva, to je u principu isto, unutar programa je već predviđeno, znači, da se potiču razvoj start-upova i kriteriji će biti definirani javnim pozivom, tako da nema potrebe da se posebno kroz amandman ovo definira. Amandman broj 10, znači tekući prijem za poticaj razvoja gospodarstva, manji za 50.000, a za predviđa subvencioniran zapošljavanje osoba sa invaliditetom županije Zapadno-Hercegovačke, amandman se ne prihvaća iz razloga što je zapošljavanje osoba sa invaliditetom već predviđeno posebnim projektima na razini Federacije BiH, tako da mi tu i izdvajaju se posebna sredstva za to, tako da, malo bolje uđe u to, zna o čemu se radi. Amandman broj 11. Tekući prijenosi za razvoj poticaja gospodarstva manji su u visini 100.000 maraka, a povećava tekući prijenos za opremanje tehnološkog parka. Znači, amandman se ne prihvaća iz razloga što ne želimo smanjivati poticaje gospodarstvu. Znači, smatramo da je gospodarstvo jedan najbitniji znači, oslonac na temelju kojega mi baziramo između ostalog kompletan naš proračun. A što se tiče samog tehnološkog parka, tehnološki parkovi se razvijaju, to su projekti koje radimo sa višim razinama vlasti i kroz EU fondove, između ostalog to smo radili kroz projekt HERAC, znači naše razvojne agencije. Amandman broj 12, tekući prijem za subvencije javnih preduzeća i ustanova umanjuju za 50.000, a poveća se financiranje diplomskih i diplomskih studija osoba sa invaliditetom, znači kao što smo već ranije rekli, osobe sa invaliditetom imaju poseban status i financiraju se kroz druge razine vlasti, tako da ovaj amandman ne prihvaća. Amandman broj 13. Izdaci za bruto plaće i naknade smanjuju se za visinu od 50.000 maraka, a povećaju se kapitalni izdaci za konstrukcije i investicijsko održavanje za 50.000 maraka, znači vezano je za uklanje barijera. Znači, prvo mi ne prihvaćamo smanjenje plaća, znači bruto iznosu, a s druge strane u pripremi i vrlo brzo u proceduru u skupštini će biti dostavljena dva zakona, to je Zakon o graditeljstvu i prostornom planiranju, u kojima je obaveza investitora i vlasnika da uklone sve arhitektonske barijere koje trenutno imaju osobe sa invaliditetom. Znači, ovo će se riješiti putem zakona, a onda ćemo na temelju tih zakonskih obaveza svaka institucija rješavati svoje obaveze. Amandman broj 14. Umanjuje se porez na dobit 100.000, povećava se izdaci za bruto plaće, ovdje opet minus, ali treba biti plus. Ovo je zakon sa više razina vlasti, mi nemamo mogućnost umanjivati poreze, znači to je, na to ne možemo utjecati, a osim toga stopa poreza na dobit u Bosni i Hercegovini je najniža u regiji i mislim da nema smisla smanjivati porez na dobit, jer to je to je direktni županijski proračun, odnosno prihod. I evo, samo za uporabu, kod nas je 10%, mislim da je u Hrvatskoj 25%, mislim da je u Španjolskoj čak 50%. Tako da, da ne prihvaćamo, jer to nije u našoj nadležnosti, ali mislim da to nije, jednostavno nije prihvatljivo. Amandman broj 15, smanjuje se izdaci za bruto plaće u visini od 100.000 maraka, a povećava se prinos za stambeno zbrinjavanje osobe bez nepokretne imovine 100.000 maraka. Amandman ne prihvaćamo iz razloga što na razini Bosne i Hercegovine se raspravlja o zakonu o PDV-u da se ukine PDV na prvu nekretninu, što bi znači značilo direktno umanjenje 17% za sve kupce tih stanova, znači odnosno stanova i stambenih jedinica,
a što se tiče poreza na nekretnine, to je na razini županije, odnosno lokalne samouprave, po našem zakonu dijeli se pola-pola, znači ovome bi trebalo još vidjeti što bi to značilo na proračunu lokalnih samouprava, stoga ne prihvaćamo ovaj amandman. Amandman broj 16, izdaci za bruto plaće 100.000 maraka umanjuje se, a povećava se prinos liječenja privatnim ustanovama u privatnim ustanovama pojedinaca za 100.000 maraka. Ovo rješava Zavod za zdravstveno osiguranje prema potrebama, znači stvarnim potrebama, i mislim da nema potrebe za ovo i da posebno se izdvajaju posebno za to sredstva, i to su njihove ovlasti i odgovornosti, i mislim da što se tiče našeg zavoda da to rješava zaista na jednoj visokoj razini. Ja moram reći da sam imao prije nekoliko dana posjetu iz federalnih udruženja. Kod nas ne postoje liste čekanja za ovakve stvari, dok u nekim drugim županijama i drugim zavodima to su značajni vremenski rokovi. Tako da, evo, ja bi rekao da nema potrebe za ovim i zbog toga vlada odbija amandman. Amandman broj 17, izdaci za bruto plaće smanjuje 100.000 maraka, znači ovo sve se smanjuje na prihodi, odnosno plaće zastupnika. Ja ne znam će li išta ostati ako bi išta znači. A da se poveća naknada pomoć za drugim osobama, znači koje pružaju pomoć drugim osobama, vlada amandman ne prihvaća iz razloga što Institut za medicinsko vještačenje izdaje rješenja na temelju kojih te osobe koje pružaju pomoć drugim osobama ostvaruju prava na višim razinama vlasti. Mislim da je to riješeno na jedan korektan način. Amandman broj 18. Umanjuje se poticaj poljoprivrednoj proizvodnji ruralnog razvitka za 150.000 maraka, povećava se poticaj prijenos brendiranja tradicionalnih proizvoda. Znači, amandman se ne prihvaća iz razloga što federalna razina vlasti, to je Ministarstvo poljoprivrede, ima u svom proračunu već predviđeno, znači, tu stavku brendiranja ovih tradicionalnih proizvoda, i ne možemo imati poticaj po istim stavka. Ne mogu se preklapati. Amandman broj 19. Tekući prijenos za programe kulture smanjuje se za 20.000, povećava se tekući prijenos za izradu jedinstvenog registra kulturno povijesne i prirodne baštine za 20.000. Amandman se ne prihvaća iz razloga što Zavod za zaštitu kulturne povijesne baštine, znači, radi na ovome, znači on je već uključen u program, u proračun. Amandman broj 20, znači umanjuje se za iznos od 50.000 maraka poticaj za poljoprivrednu proizvodnju i ruralnu razvitku, a poveća se odnosno financiranje, sudjelovanje u međunarodnim sajmovima, znači ovo isto kao i ono prethodno, na razini federacije predviđena sredstva, znači za takve aktivnosti. Sljedeći amandman je bio, znači, broj 21, znači da se tekući prijenos za zaštitu okoliša umanje za 150.000 maraka i poveća i tekući prijenos za stipendije studentima. Znači, amandman se ne prihvaća iz razloga što su to tekući prijenos, znači, za zaštitu okoliša namjenska sredstva od ekotaksa iz Fonda za zaštitu okoliša, i oni se ne mogu upotrebljavati, odnosno koristiti za bilo kakve druge svrhe, izuzev točno namjenskih, znači to je za uklanjanje akumulatora, guma i tako dalje. Znači ovo je praktično, mi smo protočni institucije. I imamo još dva amandmana, 22, znači vezano je za da se umanje sredstva za mjesne zajednice 60.000 i za vjerske zajednice 60.000, poveća stavka paušala za povećanje plaća, odnosno paušala zastupnike. Nemamo
vezano za paušal, neću komentirati, ali vezano za mjesne zajednice i za, za ovaj, vjerske zajednice, ne slažemo se sve ti kodovi umanje iz razloga što su već pojedini projekti prihvaćeni, odnosno pokrenuti, doveli bi u realizaciju, znači nama nije prihvatljivo da se to smanji. I drugi amandman se odnosio na smanje zajedničke institucije u visini 60.000 maraka, odnosno kulture 40.000, da se poveća stavka za 100.000 maraka političkim strankama. Također ovo ne možemo smanjiti iz razloga što su tamo već predviđeni točno institucije kojima mi imamo svoje obaveze, kao što su, kao što je zastupnik već rekao, Televizija Herceg Bosne, gdje smo suvlasnici i imamo obavezu prema tom dijelu, Crveni križ, Park prirode i još jedna stavka je ovdje uključena koja nije realizirana, ugovorna je obaveza, to je prenos sredstava od koje je grad Ljubuški uplatio na proračun, a treba biti prebačeni za Agroprom, vezano za plaćanje po ugovoru, znači od, mislim, iznos 167.000 maraka točno, vezano je za ovu duhanjsku stanicu u Ljubuško. Tako da mi ove stavke, nažalost, ne možemo mijenjati, a na vama zastupnicama je da donesete o svim, odnosno o proračunu. Hvala vam. Vezano za amandmane, svakako ću sačuvati ova amandmana ispred Ministarstva financija, ćemo razmotriti da li možemo barem u tijeku godine kroz izmjene i dopune proračuna, a vezano je za amandman zastupnika Bagića. To je amandman broj 10, tekući prijenosi za subvencioniranje zapošljavanja osoba s invaliditetom. Isto tako, tekući prijenosi za izgradnju i rekonstrukciju školskih objekata. Tu smo svakako i u ovom proračunu osigurali određeni iznos sredstava i nadam se da ćemo kroz naredno razdoblje imati više mogućnosti i sredstava kako bi naše škole uljepšali i ali u svakom slučaju tu imamo i kroz Ministarstvo prostornog uređenja određene projekte utopljavanja svih naših škola i tekući prijenosi za stipendije studentima s Vlade, zastupničko pitanje ASP, dakle zastupnice Marije Lovrić, to ćemo, iako imaju naše općine i gradovi svoje javne pozive vezano za stipendije studenata, tako da evo Ministarstvo financija će uzeti u opcije prilikom izrade narednog proračuna da svakako izračun odradimo već samo hvala. Počet ćemo od zastupnika Banca, jer sam prvi javio, pa amandman broj 1, pošto svi imate materijale, ja ću brojčano da ne bi uzeli previše vremena. Tko je za da se amandman broj 1 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Znači, uz jedan suzdržan. Dobro. Velikom većinom glasova smo bili amandman broj 1. Zahvaljujem. Tko je za da se amandman broj 2 od zastupnika Bandića usvoji? Tko je protiv? Ima li netko suzdržan? Znači, opet jedan suzdržan. Većinom glasova smo odbili amandman broj 2. Tko je za da se amandman broj 3 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Netko suzdržan? Znači, opet jedan suzdržan. Veliko većinom glasova smo odbili. Zahvaljujem. Došlo do amandmana broj 4. Tko je za da se amandman broj 4 zastupnika Bandića usvoji? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Sad nema suzdržan, dobro, hvala, već ima da se odbijem. Tko je za da se amandman broj 5 od zastupnika Bandića usvoji? Tko je protiv? Ima li netko možda suzdržan? Jedan suzdržan, dobro, hvala, već ima da se odbijem. Tko je za da se amandman broj 6 zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Većinom glasova odbijeno, zahvaljujem. Tko je za da se amandman broj 7 zastupnika Bandića usvoji? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Većinom glasova odbijeno, hvala.
Tko je za da se amandman broj 8 zastupnika Bandića usvoji? Ima netko protiv? Netko suzdržan? Hvala. Tko je za da se amandman broj 9 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima netko suzdržan? Većina glasova odbijeno. Hvala. Tko je za da se amandman broj 10 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Hvala. Većina glasova odbijeno. Tko je za da se amandman broj 11 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Većina glasova odbijeno. Sa 11. Tko je za da se amandman broj 11 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Većina glasova usvojena. Tko je za da se amandman broj 12 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Većina glasova nije usvojena. Tko je za da se amandman broj 13 od zastupnika Bandića usvoji? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Jedan suzdržan, većina glasova odbijen amandman. Tko je za da se amandman broj 14 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Većina glasova je amandman odbijen. Tko je za da se amandman broj 15 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Suzdržan, većina glasova odbijeno. Tko je za da se amandman broj 16 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Većina glasova odbijeno, ima broj 16. Tko je za da se amandman broj 17 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Netko suzdržan? Jedan suzdržan. Većina glasova odbijena. Tko je za da se amandman broj 18 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Većina glasova odbijena. Hvala. Tko je za da se amandman broj 19 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Ništa, većina glasova odbijena. I broj 20. Tko je za da se amandman broj 20 od zastupnika Bandića usvoji? Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? Nema, većina glasova odbijena. Amandman broj 20 od zastupnika Bandića. Sad dolazimo do amandman od zastupnice Lovrić. Već prvi po redu. Tko je za da se amandman od zastupnice Lovrić usvoji? Ima li netko protiv? Ima li možda neko suzdržan? Jedan suzdržan, ne, većina glasova odbijena. Prelazimo do amandmana od zastupnika Jurišića, to je 22. po redu. To je ovaj što se tiče paušala. Ja, broj 1 amandman od zastupnika Jurišića, 22. prijedlog. Tko je za da se amandman broj 1 od zastupnika Jurišića usvoji? 4. Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? 3 suzdržan. Čuvalo, divica pa. Većinom glasova odbijeni. I tko je za da se amandman broj 2 od zastupnika Jurišića usvoji? Ima li netko za? 4, dobro. Ima li netko protiv? Ima li netko suzdržan? 3 suzdržan. Evo, većinom glasova smo bili amandman broj 2 od zastupnika Jurišića. Smo iscrpili raspravu i sve amandmane. Ja bih predloženi proračun županije Zapadno-Hercegovačke za 2024. godinu, hitan postupak, dao na glasovanje. Tko je za da se usvoji?
Ima li netko protiv? Jedan. Ima li netko suzdržan? Uz jedan glas protiv ili svojim proračun županije za 24. Hvala svima, vi čestitam nas svima. Što se tiče zakona o izvršavanju proračuna županije Zapadno-Hercegovačke za 2024. godinu, to je naš prateći dokument proračuna za 2024. godinu, smatram da ga ne treba detaljno obrazlagati. To je dakle detaljan opis izvršavanja svih naših proračunskih stavki. Ako ima nešto nejasno, svakako mogu odgovoriti na sva vaša pitanja. Zahvaljujem ministrice i otvaram raspravu. Zastupnik Mandić. Zahvaljujem predsjedniče. Ja bih se volio osvrnuti na prethodnu točku, budući da smatram da ste malo prerano zaključili raspravu, pa da se osvrnem samo na amandmane i kratko ću, neću dugo. Dakle, evo, svi amandmani su odbijeni, ja samo za amandmane mogu reći sljedeće. Amandmani su rađeni temeljem istraživanja i drugih proračuna, tako da svaki amandman koji ste odbili, aludirajući se na drugu razinu vlasti, samo mogu reći da sigurno niste u pravu zato što druge županije imaju iste stavke proračuna. Sad, može se raditi o kriterijima preraspodjele, međutim, i to sam naglasio prilikom obrazlaganja amandmana, da ih treba drugačije kategorizirati. Ovo što ste sve odbili amandmane više govori o vama nego o amandmanima. Moram se osvrnuti na ministricu koja apsolutno nije ni jednu riječ rekla o mom izlaganju. Dakle, jednostavno mi je to neshvatljivo da sve što sam vam ja rekao da niste se osvrnuli, i ja ću vam samo jednu stvar reći. U budućem mom radu jedan od prioriteta bit će da se bavim vašim ministarstvom, budući da ili ste nekompetentni ili nezainteresirani za rad, ili nezainteresirani za rad, a ni jedno ni drugo nije dobro. Ovakav prijedlog je bio sramotan, u najmanju ruku. Šta pričate? Dakle, mogu nastaviti o zakonu o izvršenju proračuna. Ovaj zakon je bolji od prethodnog, to je činjenica. Opširnije i podrobnije su određene stavke objašnjene. Međutim, probleme koje ste napravili s prijedlogom proračuna ne mogu umanjiti ovaj zakon. Dakle, vi niste temeljem poslovnika zakona o proračunu članka 19 niste dostavili materijale. Jednostavno je meni opće apsurdno da mi danas razgovaramo kako o proračunu, ma kakve ste vi prijedloge poslali. Zahvaljujem. Hvala vam, ministrica Leko. Zahvaljujem zastupniče Bandiću. Zakon o izvršavanju proračuna za 2024. je identičan kao zakon o izvršavanju proračuna za 2023. godinu. Mislim da se razlikuje samo u dijelu koji se odnosi za edukacijsko-rehabilitacijski centar Ivan Pavao II. Koji moramo ga obuhvatiti zakonom o izvršavanju proračuna. Dakle, identičan. Kažete da je puno bolje identičan. Hvala lijepo. Hvala. Zastupnica Lović pa Jušić. Ja sam iskreno i očekivala da će biti nekako ovako, ako se referiramo na prethodnu točku proračuna, jer se događalo i prije i ranije, za ranije proračune, obično mi možda ne možemo ni obuhvatiti koji sve zakoni obuhvaćaju neke razine vlasti. Konkretno kod kolege Bandića sam i vidjela ja, jer sam se osobno raspitivala za problem osoba s invaliditetom i dosta onih stvari što je navedeno jeste stvarno tako. Neki zakoni su pokriveni federalnom razinom i onda ih mi nismo u mogućnosti mijenjati. Ima. Dobro, okej. Možemo mijenjati, naravno. Ono što sam htjela reći, ja sam
podržala proračun iz razloga što je ministrica Leko rekla da će biti stipendije studentima obuhvaćene, a ja znam da će biti rebalans jer svake godine imamo najmanje 2 do 3 puta rebalans, pošto školska studentska godina počinje u 10. mjesecu iduće godine, no, nova, onda bih ja evo zamolila, ukoliko je moguće, da prilikom rebalansa proračuna bude taj isti prijedlog uvršten, jer to predlažem ima već i htjela sam i sama sastanak, ali evo nismo se uspjeli dogovoriti ranije, baš iz tog razloga što je to jedna nužna stavka i što mi, evo imat ćemo dole, koji god imalo se malo ono, informiramo više, imamo taj odjel studenata, ja to uporno stalno ponavljam i mislim da trebamo isto tu mjeru donijeti, evo da to gledamo da bude ipak u proračunu, ali kad bude rebalans proračuna. Iz tog razloga sam prihvatila proračun, a ima i puno stavki koje su povećane, tipa kultura je, pošto sam i tu dijelom uključena, onda mi je u interesu i bilo i da taj dio bude povećan, baš iz tog razloga što je to... Znam, predsjedniče, oprostite, ali evo htjela sam se referirati, nisam se malo prije stigla, ja. Uglavnom što se tiče izvršenja proračuna, to, evo, to je ok, tako ide uvijek. Hvala. Zahvaljujem. Ovo što je rekla ministrica, da je proračun identičan koji lani su, da je dodato ovaj centar za rehabilitaciju Ivan Pavel II. U Grudama, to je tako točno, ali ja mislim ministrice, da je te pojedine stvari iz ovoga zakona izvršenja proračuna trebalo izbaciti u odnosu na prošlogodišnji, jer ti sredstava za pojedine projekte, kao što ovdje stoji u članku 34, sredstva, znači stavak 7, sredstva utvrđena u razredu 12 proračuna na poziciji ugovorene usluge i sredstava na podračunu projekta Cicling Rural, ali tako, to je završeno. To je završeno, tamo je nula. Pa onda imamo, mislim, u članku 39, isto tako jedan projekat Peskar koji bi trebalo naš ured za poljoprivredu da završi. I to imamo u zakonu o izvršenju proračuna, a nemamo u proračunu. Evo ja sam malo temeljitije nego kolega Banić pročitao, pa sam ja uočio neke stvari da imaju kao i lane, ali nema ih u proračunu. Ovo što ste dodijeli. Ja bih ovdje imao prijedlog jedne male izmjene, odnosno dopune, ne jedne dopune, proračuna, to je članak 33, stavak 4, predsjedniče skupštine, ovo je, znači, korištenje sredstava sa razdjela 10, znači, proračuna, to je, znači, sredstva na poziciji predsjednika skupštine, u stavku 4, kada je sredstva utvrđena u razdjelu 10, proračuna pozicija, tekući i prinosi za političke stranke, rasporedice Skupština Županije po prethodno utvrđenim kriterijima i aktima koje donosi Skupština Županije. Znači ovdje bi samo donio, pošto mi danas ćemo, čini se da je zadnja točka dnevnog reda, uvrstiti, znači donijeti jednu odluku o nacionalnoj i stranačkoj pripadnosti zastupnika Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke i dole vidim da piše akta, negdje neovisni zastupnik, a ovdje u ovome proračunu nema to, u ovome zakonu. Znači, pa bi smatra da bi ovome stavku trebalo dodati riječ tekući prijenos za političke stranke i samostalne zastupnike. Da na ovaj način, pa će se to ponavljati, bit će izbora, pa bit će samostalni zastupnik, a na nama je na skupštini da mi možemo ovo tretirati ovako ili onako, ili neko bio samostalno na izborima ili je samostalno postao tokom mandata. O tom potom, znači moj prijedlog je da se doda ovdje, znači tekući prijedlog za političke stranke i samostalne zastupnike, isto tako da se to izmijeni u samom doda u proračunu, tamo je sredstva za političke stranke i dodati i samostalne zastupnike. Evo, to bi bilo toliko. I kratko referiranje na ove moje amandmane. A gledajte, ovo što sam ja naveo predsjedniče vlade i ministre financija i članovi vlade, to su fakti, to su stvarnost i to su realiteti. Ja ne izmišljam, ja recimo nikad ne bi predložio, pogotovo da sam ekonomista, kao što je kolegica Lović, da se tamo sa ovih sredstava zaštite okoliša skine 150.000 maraka. To, ja kad bio ekonomista, ja bi se bacio da vlasti duše nije visoko, jer to ne bi bilo ništa.
To su najmjenska svjesna. Ne merete vi sad reći da ja ću iz zavoda rastrije smiranja prebaciti da što vam vadim. Ovdje postoji, ovo što ste rekli, postoji fond za rehabilitaciju pri Ministarstvu rada socijalne skrbi federacije koji zapošljava, morate se javiti na natječaj osobe sa invaliditetom, daje za to poticaje, plaće itd. Ovo, ali ako ima novaca, ali kažem da su moji amandmani realni. Neću ja reći da sam ja točno u poziciji gdje trebamo umanjiti ovo što ste vi rekli, dogovoreni su projekti ili ne, ali bi možda bio sretniji da ste bar dali naznaku, vidjet ćemo u nekom rebalansu, kao što je ministar rekla, ili, ako bude mogućnost i da ste bar konstatirali da, točno ovo što je gospodin Jurčić rekao, to je točno da smo mi najmanji u federaciji i za političke stranke i kad su u pitanju ovi naknade zastupnice, onda je to točno, ali ovo mogućnost je ovo proračuna, ne, ali ako bude mogućnost u rebalansu, to ćemo popraviti, evo ja bio sretnjen sam dao tako da, hvala. Molim vas samo replika, ima prednost zastupnica Lovrić, pa da ćete vidjeti. Ja se neću bacati, nije mi u interesu da doktori ovdje u vladi interveniraju, nadam se da nećete ni vi kolega Jurišiću. Što se tiče ovog dijela, tu je zašto sam tu uzela taj dio, zato što nije bilo objašnjeno da su to namjenska sredstva, znači može se skinuti s neke druge stavke gdje ima prostor, ja to uvijek naglasim, pa evo, znači, ali nemojte, molim vas, se baciti, nije potrebno, stvarno. Super, tu se neko bacio govornicu. Predsjednik vlade. Evo, ja se ispričavam gospodine zastupniče Jurišiću, što se tiče vlade, mi ne bježimo od toga da je možda i potrebno razgovarati o ovim amandmanima koje ste vi rekli, ali smo se ovdje referirali samo da ne bi umanjivali pozicije koje ste vi naglasili u svom amandmanu, a odnosi se na vjerske zajednice i na mjesne zajednice. A što se tiče konstatacije da smo mi druga po statistici najbolja županija, to je činjenica. To je činjenica, međutim, činjenica isto tako da proračun naš je među najmanjim proračunima u federaciji. Zašto je to tako, o tome mi možemo komentirati, ali nažalost ne možemo na to previše utjecati, ali ono što se tiče politike, pokušat ćemo popravljati ove, ja bih rekao, ipak zakonske nepravde, bar kako ih mi vidimo, vezan za raspodjelu raznoraznih zajedničkih novaca koje imamo. Tako da, evo, ja se nadam da ćemo mi u buduće imati, evo, ako Bog da, možda i u rebalansu ili narodnim proračunima, mogućnost da popravimo ovu financijsku situaciju vezanu za političke stranke, jer stranke su nama vrlo bitne, ali isto tako i paušale zastupnika, to je opet još jedna stvar dogovora koju bi trebalo dogovoriti prije nego dođu amandman. Hvala. Evo, ja ću se samo osvrnuti vezano za isključivanje podračuna sektora kultura i pesma. Dakle, oni se ne mogu isključiti zakon o izvršavanju proračuna sve dok su njihovi podračuni živi, da kažem, otvoreni. Dakle, moramo pristupiti zatvaranju svih podračuna, što smo već i učinili. Dakle, kad se završi projekt, idemo u proces zatvaranja podračuna, to nam uvijek malo duže traje, tako da sve dok se ne isprazne podračune, prebace na transakcijski račun i zatvore, tek sada ćemo ih isključiti iz zakona o izvršavanju proračuna. Hvala. Zastupnik Bandić. Replika, nisam da se ispričavam, se nije. Zahvaljujem ovoj replika ministrici na prvo izlaganje, međutim, razumijem, nisam vidio da je Juriš to bio prednost. Evo ovako. Poštovana ministrice, ja se nisam osvrnuo samo na prethodni zakon, već na puno prije zakone, sve, i ovo nije loše. Dakle, ovo nije loše. Međutim, ovo sve prije što sam vam rekao, vi dobro znate da stoji i bilo bi korektno barem da ste se ispričali. Da, materijali se mogu pogrešno dostaviti, da, može se nešto izostaviti. Čitajte članak 19. Zakona o proračunu, a kaže vam, dakle, niste dostavili prvo okvirni dokument proračuna, njega ste dužni uz proračun dostaviti, nije dostavljen. Kako je dostanje kad ja nisam dobio kao zastupnik, to što on nekad prije izglasan i to što ga mi imamo, to je jedna stvar, on uz proračun nije dostavljen, u materijalima ga nema. Druga stvar, izvan proračunski fondovi, gdje su?
izvješća. Nema, nisu dostavljeni po zakonu, trebaju biti dostavljeni. Temeljem tih dokumenata puno bi lakše amandmani bilo. Dakle, evo, slobodno replicirajte. Ja vas molim da se konačno referirate na moje izlaganje, ne da me ignorirate već dva sata. Evo, ministar se ponovo obrati. Zahvaljujem. Ovako, Ministarstvo financija je dužno dostaviti Vladi dokument okvirnog proračuna i Vlada ga je dužna usvojiti do 30. lipnja tekuće godine. Dakle, Vlada je do 30.6. ako me dan radije, usvojila dokument okvirnog proračuna i proslijedila ga Skupštini na usvajanje, odnosno Skupštini na upoznavanje po zakonu o proračunima. Što se tiče izvan proračunskih fondova, Ministarstvo financija apsolutno nema obavezu uz proračun dostavljati niti mi imamo dakle, njihove financijske planove, tako da smatram da opet to nije pitanje prema mene, odnosno prema Ministarstvu financija. Hvala. Hvala, mi to sve dostavimo kao dodatni materijal. Prijava, nije vam sad uz proračun, je prijava. 100%. Sada se možda još neko javlja, kome je, čem je replika? Kome je, morate reći. Ovo je zadnja replika. Dobro, imat ću još jedno izlaganje. Nemojte mi oduzimati pravo. Dakle, ovako, ja sam, kako što sam rekao u izlaganju proračuna, mene ne zanima tko je pogriješio. Nadalje, jeste li vidjeli kako je došlo obrazloženje uz proračun? Jeste li vidjeli? Opet niste vi. Ja vam kažem koji je moj problem s vama. U petak sam zvao da dođem u Ministarstvo financija, 50 ljudi piše da tamo radi, što ljudi rade, ja ne znam, niti me stvarno briga. Ali da mi kaže da nitko nema tamo da mi objasni određene stavke. Da dođe čovjek iz Ministarstva financija i pročita i kaže ja ne mogu dalje od ovoga, ja pročita znam i ja. Nije u tom poanta, dakle što sam ja tražio u posljednjih 7 dana od kad sam dobio materijale? Komunikaciju s bilo kim iz Ministarstva financija. Da mi se objasni određene stavke, zato što mi treba to. Da, zato što je manjkavo obrazloženje došlo. Ja ponovit ću, ne znam jeste li krivi vi, je li kriva skupština, je li krivi, to me ne interesira. U skupštini radi 60, u vladi radi 60 ljudi. Što rade, ja ne znam. Samo znam da nisam dobio kvalitetne materijale i znam da sam predložio da se točka prolongira. Jer nije normalno na ovaj način usvojiti. I to je sve što sam vam ja imao reći. Međutim, vi me dva sata kontantno ignorirate, ne znam zašto. Kažete u redu, kolega, evo, dođite drugi put ili ćemo prolongirati ili ćemo nešto uraditi. Međutim, ništa. Kada pričam o ne znam čemu, a pričam jednostavno, stavak zakon o proračunima federacije, zakon o proračunima županije, članak 19. Vi ga dobro znate, ja znam da ga znate, da vam ga ne treba citirati i znate što treba dostaviti. U dodatnim materijalima nije dostavio, ja sam pregledao sve. Ja sam sve to pročitao. Ljudi, na Božić sam sjedio sa amandmanima pisao. To ste mi uradili, hvala. Hvala. Znači ovo što ste vi, gospođo Jelena, rekla, to uopće ne stoji. Ja. Mi ćemo danas usvojiti odluku o kriterijima tamo zastupnika gdje ćemo imati neovisni zastupnik. Usvojit ćemo odluku o kriterijima raspodjela sredstava, ako imate tu pred sobom, ja nisam pomenuo mobitel, ja to pročitajte, da tamo piše da tamo piše, znači sredstva se dodjeljuju političkim strankama i neovisnim koalicijama i neovisnim zastupnicima. Sredstva se ne mogu dodjeljivati jer smo mi to donosimo zastupnici, ova skupština može sve donijeti. Znači sve. Može reći tebi je toliko para, ovo je toliko vas. Ona ne odgovara su. Odnosno, zastupniče, moram vas prekinuti, pogledajte me, ali ova odluka gdje vi sad dodjeljujete sredstva, njoj prethodi odluka o kriterijima za dodjelu. Tako je, ne, tada nisam rekao, ja ne govorim o sredstvima, ja govorim da. Samo o dopuni zakona, ja nikakvim sredstvima ne govorim. Ali da bi se radila dopuna zakona, prvo se moraju osigurati sredstva i promijeniti ta odluka. Znači, mi ne možemo u zakonu o izvršenju koji govori o proračunu pričati o sredstvima za dodjelu za neovisne kandidate kad u proračunu nemamo ta sredstva za neovisne kandidate. Znači, jer znate strane. I sami, kad ide rebalans, prati izmjena zakona o izvršenju. Gospođu, predvidimo sredstva i predviđamo u izmjeni zakona o izvršenju. Ovako, evo vam jedna odluka Skupštine Hercegbosanske županije gdje radi vaša ova kolegica Marijana. Da su prilike, znamo kako ćete vi to reagirati. Recimo, evo, odluka o odobravanju sastava iz proračuna Herceg-Bosanske županije, pa piše ovaj liko i kaže Josip Tomić, samostalni zastupnik. Evo, čovjek. E,
I osim to ne samostalne zastupnike, možete se kod kolegice pitati, znači i ovako isto otpor je bio kao što ste vi sad tu dali otpor, jeli, i onda su oni, znači imaju odluku Ustavnog suda, imaju da sredstva pripadaju zastupniku bez obzira. Ali vidite, ja i vi govorimo istu stvar. Znači, ne može se raditi isplata dok mi u kriterijima ne kažemo da postoji. Ja govorim isplata. Tako je. Zato sam vam ja rekla, mi govorimo istu stvar. Ja vama uopće ne govorim da sam ja protiv. Ja sam za. Samo treba predvidjeti prethodne radnje za te stvari. Razumijete? Ništa drugo. Znači, kad donese skupština odluku u kriterijima gdje kaže da neovisnima idu novci, predvidimo odluku o isplati, predvidimo u proračunu, predvidimo zakon o izvršenju. Samo imamo nekakav monogram, ali to znači da krenemo od početka, da ne idemo od kraja. Evo, ništa drugo. A ukoliko se odluči da se ide tako, apsolutno nemam nikakva stvar da bi ja bila protiv i sve ide preko administrativno-pravnog povjerenstva kao sada. Ako, da nam ne treba današnja točka, što nas briga što je se neko proglasio samostalno, što to nas briga? Nije točno. Znači, vi znate, po izbornom zakonu stoji da odluka o verifikaciji mandata i odluka o izmjeni zastupnika po nacionalnoj stranačkoj pripadnosti ide uvijek ukoliko neko promijeni. Znate i sami da smo imali pojedine zastupnike koji su mijenjali prezime pa isto tako išlo. Bez obzira na primjer što se nije mijenjao iznos novaca stranci sukladno usvojenom mandatu koja je usvojila. Recimo, imali smo za Bernardicu, ne znam ja za koje se još zastupnici iz bivšeg mandata, tako da se to mijenja ukoliko su bilo kakve promjene. Kad dođe to raspodjeli se stava kriterijima, znači raspodjeli se... Znači sad kad ide u 24. na početku godine ćete vi imati kriterije. I onda ćete utvrditi da li neovisni kandidati dobivaju novce, svakako će se raditi rebalans, ministrica će predvidjeti poseban konto, znači neće više, to više nisu političke stranke, to su neovisni kandidati, mijenjat ćemo zakon o izvršenju, znači imamo nekakav hodogram, idemo od početka prema kraju. Da pače, niko nije protiv, vjerujte mi, nama u stručnoj službi je svejedno da li mi radimo isplatu jednu ili drugu, nama je samo da smo papirološki. Zaključujem ja raspravu. Ajde še. Dakle, ja samo moram upozoriti da nisam siguran da ovdje je Herceg-Bosanska županija 100% u pravu. Ne želim reći ni da je ni da nije. Želim samo reći sljedeće, da sam dosta komunicirao i o ovoj temi sa Središnjim izbornim povjerenstvom i da prije bilo kakvih odluka samo molim da se konzultiramo i da budemo 100% sigurni u ono što radimo. O to da je rečeno. Zahvaljujem. Zakon o izmjenama i dopunama zakona o proračunima u županiji Zapadne Hercegovačkoj. Dakle, ovdje se radi samo o usklađivanju našeg županijskog zakona o proračunima sa federalnim zakonom o proračunima koji je doživio određene izmjene. Kao što znate, razilazimo se i u proračunskom kalendaru, a isto tako Ministarstvo financija je dužno pristupiti izradi novih pravilnika koji proizlaze iz ovoga zakona o proračunima. Ako ima koje kakvih pitanja, svakako stoji na raspolaganju. Hvala. Zahvaljujem ministrice. Otvaram raspravu po zastupnici Bandić. Ja imam pitanje za ministricu, dakle, je li, budući da se radi o usklađivanju, vidi da sam nisu pretjerane izmjene, radi se više o kalendarima, međutim, ono što me zanima, je li bilo baš nužno, budući da je važan zakon, da se ide u hitnu proceduru, odnosno jesu li kad su radili u federaciji izmjene toga zakona o proračunima federacije, jesu li one naveli u kojem roku se moraju raditi određene izmjene, ili zbog toga hitna procedura, budući da, evo, ta hitna procedura je poprilično netransparentna, pa mislim da bi bilo bolje da je u redovnoj, ako je moguće da bude u redovnoj proceduri, odnosno ako nismo ograničeni rokovima, evo, samo je to. Hvala, ministre. Zahvaljujem na pitanju. Zašto smo išli u hitnu proceduru? Pa evo, jedan od razloga je upravo to što sam navela sad na ovom pristupu, to je izrade pravilnika o vlastitim prihodima, odnosno za prihodovnu stranu svih naših proračunskih korisnika. Tako već 2 mjeseca imamo
problem pri ministarstvu prostornog uređenja, odnosno moramo primiti na našu županiju uplatu 200.000 konvertibilnih maraka, a vezano je za ovu stavku koja se povećava tekući prijenosi za zaštitu okoliša, a to je na deponija guma koje trenutno smo u tom projektu. Pa evo, mi smo ipak išli u hitnu proceduru jer kažem, opet ne možemo dostaviti ministarstvu prostornog uređenja doznaku uplati sve dok ne donesemo pravilnike. Kao što sami znate, treba nam vremena i za pravilnike, to opet usvaja vlada dok se objavi u Narodnim novinama, tako da je ovo jedan od razloga. A ja vam samo moram reći da je DOP dokument okvirno proračuna dostavljen svim zastupnicima 1.8.23. Evo ovako, svi pričaju kako smo jedna od najrazvijenijih županija, predsjednik skupštine i zastupnici jedu smoki, pije se dvojnice. Voda je Jana, ali nije leda, ima treba biti leda voda, ali evo. Pa dobro, nije valja da smo tako siromašni. Ali nismo ono tako ovo što kaže županija najbogatiji. Kad Bosansko-Podrinjski kanton ima 1100 maraka zastupnik paušal. Livno, 800 maraka plus 100 maraka po sjednici. Znači očekujete vi da bi se i vama malo mogle podići? Ne, pa 15 godina mili to više iz grada ne liči na sebe po 15 godina. Mini zastupnici, teško nas je prepoznati više. Tako je.